teško narušava stečeni dignitet Hrvatske vojske u NATO savezu u kojem su oni priznati hrabri vojnici, uspješni u svim svojim misijama i u svim natjecanjima koja su provodili zajedno sa svim najboljim američkim vojnicima. To je teško stradanje našeg ugleda u vojnom pogledu i narušavanje digniteta Hrvatske vojske pred NATO savezom. Vjerujem da danas i vi kao pratitelji događanja vidite da su laži i obmane da bi ti časnici išli direktno u Ukrajinu u rat. To je apsolutno netočno jer sam NATO savez je to opovrgao i konstatirao da su to izmišljotine i laži, da uvježbavanje ukrajinskih vojnika i časnika ne znači slanje naše vojske direktno u sukob Ukrajine. Imamo jedan novi moment koji se dogodio u Crnoj Gori, a to je da se je aktualni predsjednik Milanović naslikao sa našom ukradenom podmornicom. Umjesto da je inzistirao i tražio povrat svega onoga što je odvezeno iz Republike Hrvatske za vrijeme Domovinskog rata, on podržava njihove političare, zapravo ih i brani u njihovim nastojanjima da provode prosrpsku i četničku politiku i konstatira da Srbija nije ugroza Crnoj Gori. Vjerojatno zaboravlja terorističku aktivnost koja se dogodila uoči izbora u Crnoj Gori od strane srpskih militanata koji su dijelom pogubljeni u tom svom činu. To je vjerojatno izbrisao iz glave. To je sve u cilju podržavanja proruske politike i kapitala koji se nalazi u Crnoj Gori. Vjerujem da će i tome doći kraj na narednim izborima, jer ovako je stanje nepodnošljivo, a i zabrinuti smo za status Hrvatske vojske kao i domovine nam Hrvatske u NATO savezu, koji je izuzetno ocijenio hrvatskog vojnika i časnika i ocijenio ga sa najboljim ocjenama. Stoga smo zgroženi posljednjim izjavama.